Ok, mislim da sam sad live. YouTube ima malo delay, ali trebali bi svi moći me vidjeti i čuti. Pozdrav svima opet, dobrodošli u novu sezonu čak, odnosno u novu epizodu IT podcasta Osijek. Evo nas sad u 2021. godini, mislim, gdje započinjemo drugu sezonu našeg malog podcasta i imali smo jako velike planove za prošlu godinu, imamo jako velike planove za ovu godinu. Pa će ova epizoda biti malo drukčija nego prošle, neću imati nekakvog gosta s kojim ćemo pričati, već ću većinom ja pričati, kao što znate da volim. Malo ću raspraviti o tome što smo sve planirali za prošlu godinu, što smo uspjeli ostvariti, odnosno što ćemo sve planirati za ovu godinu, na koji način, zašto mislimo da je to recimo bolja stvar u odnosu na prošlu godinu i slično. Znači, prošle godine smo započeli ovaj podcast pod imenom IT u IT, što, kao što vidite, jako teško je za izgovoriti. Puno teže je još i za napisati i optimizirati, recimo, kako bi mogli pretražiti to na YouTube, na netu i slično. Ideja podcasta je bila ta da sam pokušamo što više približiti IT široj zajednici. Znači, ne samo ljudima koji su isključivo u nekakvom, ajmo reći, visokotehnološkom položaju u IT industriji, poput recimo developera, project menadžera, nekakvih business menadžera i slično, već i ljudima koji jednostavno žele se samo uključiti u taj cijeli svijet, ali nisu sigurni na koji način to mogu napraviti, koji je možda najbolji pristup za krenuti ili slično. Znači, htjeli smo približiti tu cijelu scenu široj publici i ne samo to, već ujedno i fokusirati se recimo na individualce, jako uspješne, jako motivirajuće individualce i firme u ovoj industriji u Hrvatskoj i okolici, kako bi vam nekako dodatno približili taj svijet i pokazali da je zapravo moguće jako dobro uspjeti u IT-u, pogotovo u Hrvatskoj, u nekakvoj male zajednici, jako aktivno i jako, ajmo reći, zajednici koja jako pomaže ljudima koji pokušavaju ući, odnosno ljudima koji su trenutno u njoj. I to je bila nekakva generalna ideja podcasta, nismo im ono, previše nešto ciljali da ćemo mi sad biti najveći podcast na svijetu ili nešto tako, odnosno nismo imali točno jasne metrike koje smo htjeli pokriti, ali bez obzira na to uspjeli smo odraditi 7 epizoda prošle godine, krenuli smo negdje u 4. mjesecu ako se ne varam, te smo u 11. mjesecu imali zadnju epizodu. U 12. mjesecu nismo, zato što Božić i sve to kako je došlo, imali smo velike planove za ovu godinu i pripreme, tako da smo jednostavno nekako odmorili, ako nam vjerujete. A kao što sam rekao, znači 7 epizoda koje su se većinom fokusirale na nekakve jednostavnije teme za prvu sezonu, kako bi što više ljudi privukli, kako bi fokusirali se na recimo te nekakve soft skills koje su jako bitni u IT industriji, a ljudi ne pridonose toliko pažnje, ajmo reći, odnosno vjerujem da se i dalje ti soft skills ne traže toliko puno, odnosno nisu ljudi svjesni koliko zapravo vrijedni u ovakvoj nekakvoj industriji. Obzirom da, kao što kažem, nismo imali nekak prevelika očekivanja, mislim da smo stvarno jako uspješno to odradili, uz nula financija, nula marketinga skoro, odnosno sve nekako na volonterskoj razini ostalo i sve nekako bio proizvod naše ljubavi prema ovom podcastu, ajmo reći, odnosno prema zajednici. Došli smo do toga da smo evo ušli u drugu godinu i možete se vjerojatno pitati što zapravo imamo u planu za ovu godinu, odnosno što je, kakve su stvari se promijenile, odnosno što je sve drukčije. Pa po meni ja mislim da se puno stvari mijenja nabolje za ovu godinu. Nadam se da ste uspjeli preživjeti prošlu obzirom na koronu i sve i da će uskoro se polako otvarati stvari i da će se cijela situacija rješavati. Ali što se naše podcasta tiče, mislim da smo dobro odradili i sad imamo velike planove za 2021. Neke od tih planova, kao što se, odnosno neke od tih stvari što smo planirali, već ste mogli vidjeti u biti. Znači, preimenovali smo se nekako iz tog IT u IT imena iz tog podcasta u IT podcast Osijek. I dalje možemo ići podubiti oba imena, ali mislim da je puno lakše na neki način sad pretraživati naš kontent, odnosno ako upišete IT podcast Osijek ili samo podcast Osijek, da možete puno lakše doći zapravo do našeg kontenta. I ideja nam je nekako da optimiziramo to i dalje, da ne morate upisivati jako teške nazive ili slično, nego samo da će vam iskočiti prirodno. To je recimo jedna od prvih stvari koje smo mijenjali, znači nekako ime, i tu smo zapravo
prešli na nekakav novi branding, što smo poduprli još s dodatnim redizajnom, odnosno in-house smo napravili jako jednostavan, ništa previše komplicirano, ništa previše, ajmo reći, da, ništa na nekakvim svjetskim razinama dizajna što se tog tiče, ali malo smo odlučili poboljšati dizajn, malo smo odlučili uljepšati stvari da se više fokusa pridodaje recimo gostima, odnosno gostima i temama koje ćemo obraditi, a manje recimo na sam naš podcast. Na taj način jednostavno možete kad ili otvorite naše neke društvene mreže, možete jasno i vrlo čisto vidjeti što će se obrađivati u idućim temama, odnosno možete vidjeti što, koji su nam gosti i u kojem smjeru idemo. Znači ne morate previše vremena trošiti kako bi čitali opise i tražili dalje o čemu se, to jest o čemu će biti iduća epizoda, već samo na nekakav prvi pogled možete sve to vidjeti i ne samo to, već vidjeti koji je gost u pitanju, iz koje firme dolazi, ako želite malo više istraživanja napraviti i slično. Znači, malo smo promijenili taj branding i promijenili taj dizajn na nešto novo i nešto što bi trebalo biti u biti jednostavnije za vas, da bi nekakav taj sadržaj naš, odnosno te videe što proizvodimo, te epizode što proizvodimo, kako bi lakše to mogli konzumirati. Ne samo to, već i to ime IT Podcast Osijek zapravo govori da mi nismo samo vezani kao recimo IDT2IT, nismo samo vezani za neke teme koje bi vas mogle povući u IT, već općenito i nekakvim širim temama, o čemu ću malo pričati kroz nekoliko minuta, ali u biti pokričemo teme koje nisu samo soft skills i koje nisu samo beginner ili entry level teme, već ćemo pokušati malo otići u dubinu, na malo kompleksnije stvari, više tehničke stvari, ali ne nužno teško razumljivo, odnosno da ćete vi saslušati nekakvu epizodu i da jednostavno nećete ništa razumjeti ili da nećete imati nikakve veze s tom temom. Pokušat ćemo što više svaku temu približiti vama, kako možete da bi mogli biti na jednostavan način poslušati nešto i učiti nešto novo, nešto zanimljivo što se događa u Osijeku, u Hrvatskoj ili čak u nekakvoj široj regiji, recimo zapravo dijelu Europe. To je recimo jedna od bitnijih stvari koje ćemo mijenjati. Znači više će biti fokus na nekakvim, znači na gostima koji su super individualci kao i prošle godine, ali uz to naravno u šarolikim gostima, što je zapravo glavna promjena, ajmo reći. No o tome će kroz minutu biti, što još jedna bitna stvar što sad vidite po ovoj epizodi je da ćemo na samom početku godine, odnosno na samom kraju godine imati nekakav overview. Prvo planovi koje ćemo imati za tekuću godinu, odnosno na kraju godine ćemo nekakav overview, jednostavno pregled svega što smo uspjeli, svega što smo ostvarili i svega što ćemo zapravo možda planirati za iduću godinu. Na taj način će biti, znači prvi 12 mjeseci će biti nekakve lakše epizode gdje ćete moći popričati s nama, moćete u biti kao i sad pitati bilo kakva pitanja, znači ako imate bilo kakve ideje za daljnji razvoj podcasta ili bilo kakva pitanja što bi htjeli da mi odgovorimo, slobodno možete sad postaviti. Na taj način ćemo nekako pokušati imati Q&A zapravo, kako bi mogli dobiti feedback od vas, ako nismo već dobili taj feedback kroz recimo društvene mreže ili Discord koji koristimo ili nekakav drugi način. Sad što se tiče te nekakvih glavnih epizoda, ajmo reći, znači postojat će ta uvodna i krajnja epizoda, što su dvije epizode u godini, imat ćemo i dalje jednu epizodu mjesečno, jer mislim da je to sad vremenski koliko možemo se posvetiti, plus što se tiče gostiju isto koliko možemo organizirati epizoda, jer naravno ne možemo pričati o nečemu bez gostiju. Što znači da ćemo imati 10 epizoda koje će se odvijati, odnosno 10 epizoda koje će se fokusirati na neke konkretne teme i koje će sadržavati goste. Ti 10 epizoda ćemo zapravo podijeliti na nekakve 4 vrste epizoda, ajmo reći. Znači imat ćemo nekakve osnovne, to jest slično kao i prošle godine, imat ćemo neke osnovne teme koje su ne toliko tehničke, ali su više vezane recimo za management i biznis, to jest poslovnu stranu IT-a. Gdje ćemo pričati sa stvarno super osobama iz lokalnih firmi ili recimo možda čak i šire. Gdje ćemo vidjeti na koji način te firme posluju, na koji način ti ljudi upravljaju recimo drugim ljudima u svojoj firmi, odnosno na koji način rješavaju konflikte, na koji način rade na svom brandingu, odnosno marketingu, kako bi ostvarili
ono, općenito bolje vrijednosti u svojoj firmi ili više jednostavno svog proizvoda prodali ili kako bi došli do nekakvih većih klijenata. Mislim da će to biti super stvar za sve firme i za sve osobe koje se žele baciti u poduzetništvo, a treba im nekakav savjet, odnosno treba im nekakve smjernice kako bi to odradili na dobar način. Drugi tip epizoda je tehnički, odnosno imamo dva tipa tehničkih epizoda. Jedna strana tehničkih epizoda će biti više light teme, u smislu kao nešto slično što smo odrađivali s e-radionicom, gdje smo pričali o tome čime se oni bave, koji je zapravo pristup koji koriste u svom poslovanju, zašto su se odlučili na to i slično. Neće biti samo recimo tu jedan tip tema, već će biti razne stvari poput dizajna, poput recimo project managementa, poput developmenta općenito, je to različiti tipova developmenta. Ali sve će biti na nekako, ajmo reći, lakši i entry level način, da nećemo ulaziti duboko u nekakve teme poput recimo test driven developmenta u programiranju, što je to i kako se to radi. To je već nešto naprednije, nešto što se više moramo posvetiti, nešto što moramo detaljnije obraditi kako bi ljudi to shvatili, naravno. To je recimo ta light level razina tema gdje ćemo obraditi tehničke stvari, ali na malo jednostavniji način, na malo manje opširan način, na malo općenito razumljiviji način, čak i ako se ne bavite tom tehnologijom. I samim time dolazimo zapravo do drugog tipa tehničkih tema koje su hardcore, odnosno malo teže tehničke teme. Opet, nećemo obrađivati na način gdje ćemo jednostavno odrezati dio publike koji ne razumije možda toliko visok tehnički level, odnosno tehničku razinu te teme, već ćemo jednostavno obraditi nešto na malo dublji, malo detaljniji način, poput recimo tog test driven developmenta koje sam spomenuo, koje ćemo vjerojatno pričati koji su benefiti, možda imati nekakve baš primjere iz stvarnog života, nekakve analize, možda case study ili nešto slično, gdje ćemo stvarno pokazati zašto je to možda bolji pristup u nekim projektima, možda malo lošiji ili teže ostvariti pristup u drugim projektima. Znači, to će biti teža tema samo na način, to je samo u smislu da ćemo je mi na detaljniji način obraditi, da ćete možda zahtijevati malo nekog predznanja, ali opet ćemo pokušati to što više približiti svim ljudima kako bi u biti svi mogli slušati te epizode, naravno. I zadnji tip epizoda, bih čak rekao ne nužno i tema, je meni zapravo najzanimljiviji, odnosno najviše očekujem od takvih epizoda, a to će biti epizode gdje ćemo dovesti strane zapravo goste, odnosno te epizode bi trebale biti na engleskom jeziku, iako će, znači, većina podcasta, sve prethodne teme što sam naveo će biti na hrvatskom. Volio bih tu i tamo dovesti nekakvog stranog gosta s kojim ćemo obraditi isto možda neke biznis teme, možda neke i tehničke teme, ali općenito ćemo se fokusirati na kako to sve funkcionira vani, odnosno na primjeru kako stvari oko posla i poslovanja funkcioniraju u Americi, ako je u pitanju recimo rekrutanje ljudi ili vođenje poslovanja ili možda čak nešto u smislu vođenja nekakvih većih projekata vani, znači ako su klijenti strani, a ne recimo kao što se većinom radi u Hrvatskoj, to da agencije rade za nekakve vanjske klijente i onda većinu proizvoda zapravo odrađuju in-house, gdje imaju nekakav feedback zapravo s klijentima izvana. Znači više ćemo se fokusirati na nekakav život vani, odnosno kako je to točno raditi recimo u nekakvoj njemačkoj, engleskoj, američkoj ili nekoj drugoj firmi, koji su problemi koji se tu stvaraju i što zapravo takvi ljudi mogu nama preporučiti i što mogu savjetovati da bi i mi mogli primijeniti na naše poslovanje, odnosno na naše firme. Kažem da mi je to stvarno jedan od najzanimljivijih epizoda ili tipova epizoda koje bih obradio, baš zato što mislim da je super fokusirati se na lokalno tržište, mislim da je super pričati o našim, znači, individualcima i poslovanjima koji su fantastični, ali opet mislim da jako puno vrijednosti možemo dobiti samom činjenicom da će ljudi to, znači, dovesti nekako dodatno iskustvo izvana. Jer nemamo nekakve firme u Hrvatskoj koje imaju
Mislim, imamo naravno kao grane drugih firme, ali recimo firme koje imaju tisuće zaposlenika samo u Hrvatskoj ili desetke tisuća zaposlenika ili rade s financijskim nekakvim metrikama od stotine milijuna dolara ili slično. Jako rijetke su takve firme u Hrvatskoj, pa mislim da je to super vidjeti recimo kako je to kako to funkcionira izvana. Isto i za projekte na kojima rade stotine ljudi, bile to aplikacije ili nekakvi webovi ili nešto slično. Mislim da se puno više, puno lakše to može naći izvana, znači izvan Hrvatske, nego kod nas ovdje ili recimo čak u nekakvim susjednim zemljama. To je znači što se tiče tih nekakvih epizoda, odnosno kako bi funkcioniralo to sve. Ja se iskreno nadam da će to sve uspjeti organizirati, da ćemo to sve uspjeti odraditi. Naravno tu su u pitanju je gosti koji možda neće moći znači ispuniti nekakav naš plan koji imamo trenutno. Možda ćemo nekakve epizode morati prebaciti na neki mjesec kasnije ili prije. Možda jednostavno nećemo uspjeti naći goste iz svih aspekata koje želimo. Recimo, možda budemo imali problema s project managementom ili dizajnom ili quality assuranceom neke od tih tema. Možda jednostavno ne budemo mogli naći goste na vrijeme ili koji bi baš pokrili tu nekakvu temu koju mi ciljamo, ali u tom slučaju ćemo naravno pokušati zamijeniti s nekakvim drugim gostima, odnosno pokušat ćemo jednostavno ispuniti cijeli taj neki dio da ispuniti taj nekakav cijeli dio da imamo sve te teme i sve te razine tema koje sam sad naveo, kako bi imali konzistentan sadržaj i kako bi imali zapravo taj neki raznolik, odnosno šarolik sadržaj. To je zapravo nekako svi neki planovi koji mi trenutno imamo. Pokušat ćemo naravno što više marketinga uložiti u ovu sezonu, odnosno drugu sezonu, što više objava imati na možda tjednoj ili mjesečnoj bazi. Pokušat ćemo i pokriti neke od tema koje smo do sad imali u epizodama kroz članke. Znači da jednostavno uzmemo recimo temu koju smo imali prošle godine, recimo s Ilonom ili Senom, i da jednostavno istu tu temu ili istu tu osobu pokrijemo kroz nekakav članak gdje ćemo malo pričati o tome čime se one bave ili bilo tko zapravo koji smo, bilo koji gost koji smo pozvali čime se oni bave i na koji način možete doći u kontakt s njima, poslovati možda s njima ako nude nekakve usluge i slično. Znači to su nekakvi svi detaljni, ajmo reći, možda ne toliko detaljni planovi koje imamo za ovu godinu. Znači, planiramo stvarno ove godine se posvetiti što više podcastu, više vremena odvojiti, imati što više marketinga, što više tih objava, šarolike goste pokriti različite tehnološke razine, različite teme, da ne bude samo, ajmo reći, entry level ili samo nekakav senior level ili nešto slično, kako bi ili jedna grupa se osjećala izolirana ili čak možda druga, odnosno pokušat ćemo pokriti sve različite teme kako bi svi mogli doći poslušati nešto što ih zanima, nešto što će im donijeti znanja, savjeta i motivirati ih da nastave dalje. E sad, ja sam tu to sve ukratko ispričao, mislio sam da će mi trebati puno, puno više, ali čak je skroz ok, meni odgovara ovako neka kraća epizoda, ne znam ako ste očekivali možda nešto puno duže, nešto od sat vremena gdje ću ja pričati ili pričati s nekim, hoće ipak biti malo drugčija epizoda, ali ono što sam nekako, ajmo reći, pripremio, odnosno ono što sam nekako planirao za kraj je da ako imate bilo kakva pitanja što se tiče podcasta ili bilo kakve možda ideje, nešto što bi htjeli da mi pokrijemo, nešto što bi htjeli da promijenimo u vezi podcasta ili što želite da dodamo nešto novo u podcastu, slobodno možete sad recimo napisati ovim, to jest u chatu, u komentarima, ili ako želite kasnije možete slobodno ostaviti komentar, javiti nam se na Discordu kroz mail isto, skroz ok, ili neku drugu društvenu mrežu, jer vaš feedback stvarno nam jako puno znači. I ako uspijete nešto, nekakvu novu ideju nam dati što mi možemo implementirati, onda naravno super, jer ipak ovaj podcast je fokusiran naravno na zajednicu, na to da što više ljudi nekako pokrijemo sa sadržajem, odnosno da što više ljudi može konzumirati ovaj sadržaj, odnosno naše epizode, naš podcast. I u biti imam tu par pitanja pripremljena koje ću svakako postaviti, pa ako sad slušate i ako želite odgovoriti na pitanja, možemo slobodno prodiskutirati. Ako ipak
niste baš previše voljni odgovarati na pitanja ili na nekakvu raspravu sad, onda možete to kroz komentare. U biti pitanja koja imam su iduća, imam tri kratka pitanja. Prvo je, imate li nekakvu ideju za podcast koju bi voljeli da implementiramo? Znači, znam recimo da smo prethodno pričali o snimanju uživo, što nam trenutno financijski i logistički jako, jako nemoguće za odraditi, jer zahtijeva puno, puno više vremena i dosta opreme koju nemamo, te dosta prostora kojeg također nemamo. Tako da, recimo, ako imate neke ideje koje su izvan toga, slobodno nam predložite pa možemo popričati o tome. Ja bih volio stvarno u budućnosti negdje da epizode budu uživo, da, odnosno in person, jel? Jer je i ovo uživo, ali na internetu. Da možemo nekako organizirati da recimo gosti dolaze do nas, iako opet vidite nekakvu tu logističku barijeru, što ako želimo dovesti gosta izvana, teško je baš da mi možemo financirati avionske karte ljudima da dođu ovdje i da dođu samo na sat vremena popričati s nama, jel? To je dosta financijski je jako nemoguće, a s druge strane jako je teško očekivati da će neko otputovati recimo iz Amerike samo da bi s nama pričao sat vremena ako to možemo preko neta. Isto je iz Zagreba dovesti ljude ili nekog drugog dijela Hrvatske ili čak iz okolnih država, jel? Drugo pitanje, ako imate neku ideju slobodno predložiti, ako ne možete i kasnije kroz komentare kao što sam rekao. Drugo pitanje više vezano za recimo teme, odnosno za sadržaj koje ćemo pokriti ove godine. A to je, imate li nekakvu temu ili nekakav dio IT-a ili dio tehnologije koji mi nismo dosta pokrili, ili možda čak i jesmo pokrili, ne možda na način koji bi vi htjeli, koji bi vi htjeli da mi ove godine opet pokrijemo ili jednostavno pokrijemo da možete poslušati o tome. Bubam, recimo to može biti kao što je nekaj taj test driven development, možda vas zanima jako to i možda baš želite da to pokrijemo. Ako je to stvarno istina, onda slobodno napišite pa možemo to dodati u nekakvu listu tema što imamo, pa fokusirati se na te teme više nego na ove neke koje smo mi recimo pripremili. I slobodno da, kao što sam rekao, kroz komentare možete to ostaviti, možete nas javiti na Discord, na mail, u biti imamo sve naše društvene mreže i sve kontakte imamo u svakoj epizodi, svakom videu, svakoj objavi koju imamo, tako da bi trebali moći naći u biti gdje možemo popričati o tim temama i idejama. I zadnje pitanje koje mi je zapravo jako bitno što se tiče strukture samog podcasta, jer sam ja do sad, znači prve dvije epizode koje smo imali su bile malo više od sat vremena, zapravo druga epizoda je bila bliže 2 sata, ali općenito smo nismo imali nekakve vremenske limite, već smo se samo fokusirali na pitanja koje smo htjeli postaviti, o kojim smo htjeli prodiskutirati, i na taj način nismo jednostavno imali nikakav limit, odnosno nismo znali koji bi format bio zanimljiviji korisnicima. Nakon toga smo počeli strukturirati epizode tako da su maksimalno 40-45 minuta, 50 možda u nekom krajnjem slučaju, kako bi bilo lakše za poslušati, lakše za pogledati čak, i općenito da bude lakše konzumirati taj kontent, jer posvetiti se nečemu sat i po vremena ili sat vremena čak je puno teže nego recimo pola sata ili to je 45 minuta, jel, što sad imamo. I pitanje u biti jesu li vam možda draže duže ili kraće epizode, odnosno želite li da skratimo epizode na nekakvih 25 do 30 minuta, pa da potencijalno možemo čak imati možda 2 gosta svaki mjesec, odnosno 2 epizode svaki mjesec ili svaka 3 tjedna recimo nekakvu epizodu. Ili vam je možda draže imati epizode od recimo 45 minuta ili sat vremena gdje bi imali 1 gosta svaki mjesec, svaka 4 tjedna ajmo reći, ali onda bi na taj način mogli se više posvetiti nekoj temi, više pitanja postaviti, više rasprava imati. To je biti nešto što, ovisno o tome što je vama draže ili što bi više htjeli slušati, ako nam date taj feedback, moćemo organizirati epizode na drugi način, možda čak i promijeniti strukturu podcasta da imamo više epizoda, odnosno češće da imamo epizode, ako želite ipak kraće recimo, ako vam to više odgovara.
ja sam, kao što sam rekao, u biti planirao da će biti neka, možda više ljudi ovdje, da će možda više moći prodiskutirati kroz sama pitanja, ali mi je skroz ok da, naravno, kažem, ostavite komentare i popićemo kasnije. Ali ako trenutno niste za nekakvu diskusiju, ja mislim da bi to bilo to za ovu trenutnu epizodu, kao što sam rekao, vrlo kratka uvodna epizoda gdje bi ispričali o našim planovima za ovu godinu, da znate što očekivati, da znate kakva pitanja možete postaviti ili koje ideje nam možete dati. Još jednom bih vas stvarno pozvao da ako vam nije teško, ako možete, da podijelite naš kanal, da se pretplatite na obavijesti ako želite slušati epizode i dobiti epizodu, odnosno biti obaviješteni u epizodi svaki put kada nešto snimamo, odnosno kada organiziramo nešto, jer nama to stvarno puno znači. Nismo uložili ništa na, recimo, Facebook oglase ili nešto tako da bi se da bi provukli taj marketing, jer mislim da je puno bolje i puno mi je draže zapravo organski nekakav marketing raditi. Ako se vama sviđa ovaj podcast, slobodno podijelite s vašim prijateljima. Ako želite slušati epizode čim ih mi objavimo ili čim mi krenemo snimati te epizode, onda se slobodno pretplatite i stvarno nam možete se pridružiti na Discord serveru gdje imamo malu zajednicu, ali stvarno možete nas bilo šta pitati, bilo kakav savjet, možete podijeliti poslove tamo ako tražite posao, pa ćemo vam pomoći, to jest pokušat ćemo vam pomoći da nađete nekakav posao, preporučiti vas dalje, ili ako vi nudite posao, možemo vas povezati s drugim ljudima za koje znamo da ste, to jest da su super, kako bi se nekako povezali i kako bi lakše našli osobu za vašu poziciju. Tako da slobodno se pridružite na naš Discord, slobodno ostavljajte komentare. I obzirom da, kao što vam kažem, vidim da nema baš previše diskusije, odnosno da nema ni puno ljudi koji nas gledaju, vjerujem da ćete kasnije pogledati, pa slobodno kasnije ostavite komentare i hvala što ste slušali. Vidimo se idući put, idući mjesec, gdje ćemo pričati o jako zanimljivoj temi koja je vezana za people management, za zapravo human resources, odnosno na koji način upraviti s ljudima, odnosno rješavati konflikte u firmi. I vidjet ćemo kako to jedna super lokalna firma odrađuje, odnosno radi na svojim projektima kroz svoju firmu. I vidimo se idući put. Bog svima i hvala što ste slušali.